I zamislite da Isus danas dođe, sad, prije 9:30, to je još 4 minute. Kad bi vas Isus pitao da li pristajete da dođe, da bude kraj svijeta za 4 minute, da li biste pristali? Kladim se da ne bismo pristali. Jer još imamo mnogo toga, jedno tamo su kolači, Isus se čeka da kolače pojedemo. I kao su pripremili će pripremiti. Isus sam misli još kane upisati, ko kane ovdje nešto pojesti, ili sa logaji, za ručak. Ne možeš za 4 minuta, znaš da je ručak malo kasnije. Pričekaj, čekaj tam pred vratima. A osim toga, tu je večeras Eurosong. Baš me zanima ko će pobijediti. Severina sa čizmom ili neko drugi. A šta Isuse tada ti kažem, mi smo u Njemačkoj. Znaš ti da je ove godine svjetsko prvenstvo u nogometu? Ali ne možeš doći. Kud se navalio? Kad si čekao 2000 godina, čekaj. Barem do 15.9. da ne moramo ponovo u školu ići. Prvi hrišćani su drugačije razmišljali i oni su molili Maranata ili Maranata. Dvije su verzije. Jedna verzija kaže Gospodine dođi, a jedna Gospodin dolazi. Oni su i željeli, i molili, i tražili da Gospodin dođe. I zamislite da dođe Isus za 2 minute. Prestaje svaka nevolja, tuga, suza, jav, bolest, smrt. Koliko ćete ovaj mjesec svibanj još doživjeti suza, boli, nevolje, tjeskobe, nemira, depresije, straha, očaja, razočaranja, svađe, psovke, mržnje, nesporazuma, cijelo brdo. A kad bi se došao za 1,5 minuta, svega bi toga nestalo. To je ono što mi očekujemo. Isusov slavni dolazak jer živimo puninu vremena. Tu budite jako pametni i mudri. I onda jer je kraljevstvo Božje tu je se vrijeme ispunilo, vidite, tu je razlog ona Isusova 2 poziva, obratite se i vjerujte evanđelju. Zato se i možemo i moramo obratiti, zato možemo i moramo vjerovati, jer je ta nova stvarnost koju Isus donosi svojom osobom, a koju su proroci željno iščekivali i molili da rastereš nebesa i siđeš. Tu je ta stvarnost nama darovana. Blago vašim očima, kaže Isus, jer vide i ušima jer slušaju. Mnogi su proroci i kraljevi željeli vidjeti i čuti što vi gledate i čujete, ali nisu ni vidjeli ni čuli. To mi kršćani smo često preslijepi za to. Mi kršćani prečesto ne vidimo što imamo, što nam je darovano, jer ludujemo na najrazličitije načine, tražeći mrvice i otpatke života, kao onaj sinoć spominjani iz prispodobe Luka 15, mlađi sin koji se želio nasjetiti rogačima, jer je tako nisko pao, niže od svinje, da se želio nasjetiti rogačima, ali nažalost nitko mu nije dalo. Nadam se da se vi svi, kršćani kao mali, svi su mi primili vjeru od malena i prečesto puta ne vidimo da bi se još nešto moralo promijeniti, dogoditi u našem životu, pogotovo ako smo imalo pobožni i idemo u crkvu i Bogu se molimo,
barem jedanput mjesečno, da bi još nešto trebalo. A moramo svaki dan biti u tome procesu, obratiti se u vjeru evanđelju i svaki dan vjerovati vrijeme se ispunilo. Živim purinu vremena. Kraljevstvo Božje među vama, kaže Isus. Ti možeš danas graditi Kraljevstvo Božje na stotine načina, jer Kraljevstvo Božje je tvoj odnos prema ljudima. Ti možeš nekoga, muža, ženu, prijatelja, neprijatelja, gledati s mržnjom. Tada ne gradiš vrijednosti Kraljevstva Božjeg. Ako nekoga gledaš s ljubavlju, ti tada gradiš vrijednosti Kraljevstva Božjeg. Jer Kraljevstvo Božje u tome da u našem srcu, u našem životu kraljuje, vlada, da nas nosi ljubav, razumijevanje, mir, povjerenje, praštanje. To su vrednote Kraljevstva Božjeg. I kad to gradiš prema drugima, ti već jesi u raju. Ti već jesi u nebu, već jesi u Bogu, Kraljevstvo Božje u tebi, Kraljevstvo Božje među vama, kaže Isus. To su fantastično jednostavne stvari. Nikakve filozofije, nikakve mudrosti, ali to je jedina prava životna istina. To su riječi života, kaže Petar Isus.